Nalazimo se u Estetskom centru Eternity, s nama je doktorica Vivian Jurković. Vivian, recite nam, koji tresman smo imali prilike vidjeti kako demonstrirate? Dakle, znači danas smo radili otapanje masnoća na trbuhu. U biti to su bila dva tretmana u jednom. Prvi dio tretmana je bilo ubrizgavanje otopine koja će baš razgrađivati masno tkivo, to je spuca membrane adipocita i još pomaže u otplavljivanju tih masnoća dalje. To je prvi dio tretmana koji se izvodi u kanulama. Nije bolan, zato sam prije toga aplicirala lokalnu anesteziju. Mada igle izgledaju dugačke, to nisu igle, to su kanule, one su tupe. A drugi dio tretmana je ubrizgavanje pomoću mezogana koji isto tako nije bolan jer je vrlo brz. Druge otopine koja zateži kožu i potiče limfnu drenažu, znači djelujemo više površinski. Kombinacijom te dvije metode dobijamo M smanjen trbuh jer se smanji naravno masna naslaga, ali i zategnutiju kožu i sve to skupa zajedno daje rezultat. Naravno, to nije tretman koji se izvodi jedan, taj tretman se izvodi 3 do 4 i 5 puta, zavisno po potrebi kako se prati pacijenta, jer se svaki tretman odvija svaka 3 tjedna. Ukoliko netko ima pitanja ili evo ne zna ni sam kako riješiti svoj problem s trbuhom, može slobodno doći pa ćete vi napraviti neku kuru ili dati savjet kako idu intenzitetom tretmani. Ovo je sad demonstrirano na trbuhu, bilo koja masna naslaga se može na isti način tretirati. Ona može biti na bilo kojem dijelu tijela, na rukama, na trbuhu, na bedrima. Mada na bedrima vrlo često radimo više samo za tezanje kože i anticelulitnu ovu drugu metodu, bez ubrizgavanja. A najviše se tu oko trbuha radi i kombinacija. Tretman je biti namijenjen i ženama i muškarcima, vjerujem, i ponovit ćemo još jedno, bezbolan je. Da, mislim nekakav mali osjećaj nečega je, ali definitivno to nije bol, samo se nešto osjeti. Hvala vam lijepo. Hvala.